IDS je osvojio najviše glasova na jučer održanim izborima za pulske mjesne odbore. Od ukupno 16 mjesnih odbora, IDS ima apsolutnu većinu u njih 6, a u još 6 relativnu. Donosimo rezultate po svim mjesnim odborima. Iako će mnogi akteri samih izbora, pa i promatrači, pokušati na osnovu mjesnih izbora u Puli prognozirati rezultate lokalnih koji nam predstoje na proljeće iduće godine, dosadašnja praksa je pokazala da takve prognoze ne drže baš vodu. Iz prostog razloga što na izbore za mjesne odbore izlazi mali broj birača. Jučer je to pravo iskoristilo tek 13%. A s obzirom na motiviranost i profil tih birača, od kojih su dobar dio članovi političkih stranaka i lista koje su angažirane u izbornom procesu, oni se ne mogu promatrati kao slučajno odabrani uzorak birača, odnosno predizborna anketa. Da je tome tako, pokazuju i mjesni izbori od prije 4 godine, kada je, uzgred budi rečeno, izlaznost bila i nešto malo veća nego jučer i kada je IDS osvojio većinu čak 13 od 16 mjesnih odbora, pa je ubrzo nakon toga na lokalnim izborima izgubio vlast u najvećem istarskom gradu. Bilo kako bilo, ovo su rezultati izbora po mjesnim odborima. U Valdebeku apsolutnu većinu ima IDS, 5 od ukupno 7 vijećnika. Ostala 2 vijećnika imaju HDZ i SDP. Na Stoji od ukupno 7 vijećničkih mandata IDS je osvojio 5, a nezavisna lista Vladimira Jurišića 2. Na Velom vrhu od ukupno 9 mandata IDS-u pripada 6, Možemo 2 i HDZ-u 1. Mjesni odbor Kaštanjer ima 11 vijećnika. Sa liste IDS-a je njih 5, HDZ-a 1, Možemo ima 2 vijećnika, nezavisna lista Bernarda Mostarkića 1, a po 1 vijećnika imaju Socijaldemokrati i SDP. Od 9 mjesta u vijeću mjesnog odbora Nova Veruda IDS-u je pripalo 4, nezavisnoj listi Davora Brenka 3, dok Možemo i SDP imaju po 1 vijećnika. 9 vijećnika broji i mjesni odbor Arena. Tu ih IDS ima 5, Možemo 2, te HDZ i SDP po 1 vijećnika. Na Mondvidalu od 7 vijećničkih mjesta IDS, HDZ te lista Marka Jovanovića imaju po 2 mjesta, a SDP 1. Na Gregovici, koja ima 9 vijećničkih mjesta, situacija je sljedeća. IDS 3, lista Monike Buršić 2, Možemo 2, a HDZ i SDP po 1 vijećničko mjesto. Na Verudi je IDS-u od 11 vijećničkih mjesta pripalo 4, listi Petra Bogdanovića 3, listi Steve Golubića 2, a HDZ u SDP-u po 1. U Šijani je IDS-u od 11 vijećničkih mjesta pripalo 7, listi Ivane Ruba 2 i opet HDZ u SDP-u po 1. Mjesni odbor Štinjan ima 7 vijećničkih mjesta, od kojih je najviše, njih 5, pripalo listi Nikole Zgonjanina, a IDS-u 2. Vidikovac ima 11 vijećnika u mjesnom odboru. IDS i Možemo imaju po 4 vijećnika, SDP 2 i HDZ 1. Od 9 vijećničkih mjesta na Busoleru, 4 je pripalo listi Davora Mljavca, IDS-u 3, te HDZ-u i SDP-u po 1. Vijeće mjesnog odbora Sveti Polikarp Sisplac broji 11 članova. IDS ima 5 vijećnika, lista Velimira Percana 3, Možemo 2, a HDZ 1. U mjesnom odboru Stari grad biralo se 9 vijećnika. Sa liste Teodore Grubešić izabrano je 5 vijećnika. IDS-u je pripalo 3, a HDZ-u 1 vijećničko mjesto. Mjesni odbor Montezaro broji 9 vijećnika. IDS ih tu ima 5, SDP 3, te HDZ 1 vijećnika. Kao što smo na početku rekli, jučer je na izbore izašlo jedva 13% upisanih birača, odnosno u brojkama njih 6111. Evo što su nam neki od njih rekli zbog čega su mjesni izbori važni. Jako važni, jer je počelo je malo, recimo, i cijela županija i sve kliziti dole zbog tih nesuglasica, recimo, između tih stranaka i toga svega. Treba jedanput stati na kraj svemu i početi iz početka.
Pa da se i dalje taj grad malo, pogotovo stari grad, uredi, čisti, da bude bolje za svih nas. Tako to je najbolje što treba. Znači, ne znam, da bude zapušten, prljav, pa živimo ljepše i mi nije. Građanima se pruža mogućnost da odaberu kvalitetne ljude koji će na kraju raditi za njih određene akcije unutar mjesnog odbora. Ovi izbori su mi važni da se učisti diskont bivši, ovo smeće tu. A za drugo će biti, će biti još ovdje ni nikad.